Dobar dan i dobrodošli u Bajkovite vijesti Bajkograda. Danas donosimo. Braća Grimm pomogli su nam u izboru sljedećih vijesti. Nevolja u središtu šume. Preko noći nestalo je naljepše cvijeće koje se nalazilo daleko od utabane staze. Šumske životinje i dalje tragaju za počiniteljem. Izvori otkrili zanimljivu bespravno sagrađenu kuću uz sam rub šume. Kombinacija čokoladne arhitekture i bombanovskog stila privukla je i neočekivane posjetitelje. Dvoje glavnih posjetitelja kuće uspjela su se probiti do krova te provjeriti kvalitetu čokolade i postotak prirodnog kakao. Proslava rođendana neslavno i brzo završila. Nakon bijega jedne od uzvanica dvorski su čuvari smješteni sa svojih pozicija zbog pretjeranog spavanja. Za bijegom konja se traga. Ukoliko imate informacija od vas se obratite knjižničarki. Novi pokušaj prevare haraju Bajkogradom. Prevaranti dolaze na kućnu adresu i predstavljaju se kao prodavači remena i jabuka. Gradonačelnica Bajkograda izdala je upozorenje da ne otvarate vrata prodavačima te kontaktirate najbližu knjižnicu. Jedan zarovnik Bajkograda postao je milijunaš. Došlo je do velike količine zlata. Na što i kako će potrošiti svoje novo bogatstvo možete pogledati u najbližoj knjižnici. Ovo je bio pregled Bajkovitih vijesti.